ostao levi, to će se rušiti, jel tako? Taj most je do jednog dela nov, a od jednog dela je stari. On se degradira, ruši se kolovozna konstrukcija I ova ploča I umjesto nje se pojačavaju, stavlja šira I kvalitetnija ploča I ojačavaju se stubovi na kojima je ta ploča. To je most kao čifrika.